Danas radimo najbolje prirodno gnojivo za paprike koje će im dati sve potrebne minerale da prebrode ljetne vrućine i zaštiti od bolesti i insekata. Za uspješan uzgoj paprike po ljeti važno je osigurati dovoljno sunca, najmanje 6 do 8 sati dnevno. Paprika treba dobro drenirano tlo, bogato organskim tvarima i pH vrijednosti između 6 i 6,8. Redovito zalijevanje je ključno, ali tlo treba biti vlažno, a ne previše mokro. Paprike zahtijevaju minerale kao što su kalij, fosfor i dušik za zdrav rast. Prvi sastojak je kora od banane koju biste inače bacili u smeće. Bogata je kalijem, fosforom i kalcijem što potiče rast i plodonošenje paprika. Također, banane možete i blendati u blenderu. Mi koristimo banane iz organskog uzgoja bez pesticida. Prijatelji, svakako se pretplatite na naš kanal kako biste vidjeli svaki naš najnoviji video. Potpuno je besplatno. Hvala vam. Narezane komadiće stavite u 300 ml tople vode. U sljedećem koraku umiješajte 1 žlicu taloga od kave u vodu. Talog kave bogat je dušikom, ali također sadrži i druge važne minerale. Ako ne konzumirate kavu ili nemate talog kod kuće, možete ga besplatno dobiti u velikim količinama u kavanama jer ga oni obično bacaju kao otpad. I zadnji sastojak je pola žlice češnjaka u prahu koji je jedan od najjačih prirodnih fungicida i insekticida. Osim što sprečava pepelnicu i plamenjaču, odbija štetočine poput lisnih ušiju, moljaca i gusjenica. Sve sastojke ostavite u vodi 24 sata kako bi se oslobodile sve hranjive tvari. Zatim procijedite i razrijedite sa još 2 litre vode. Prskajte ili zalijevajte paprike svakih 10 dana. Svaka biljka treba oko 200 ml ove prihrane. Prijatelji, podijelite ovaj video sa drugim vrtlarima kako bi i njima pomogli. Hvala vam puno. Pozdrav!